Grad Buzet zajedno s okolicom poznatom kao Buzeština smješten je u najsjevernijem unutrašnjem dijelu Istre, na prostoru između tri velika gradska središta, Rijeke, Trsta i Pule, a prvi put se spominje 804. godine, mada njegova naseljenost seže još od prapovijesti. U 6. stoljeću grad potpada pod vlast Bizanta, a tijekom kasnijih stoljeća postaje posjed karolinških markgrofova i akvilejskih patrijarha, te važna utvrda u vrijeme feudalnih borbi. Od 1420. godine Buzet je pod vlašću Mlečana koji obnavljaju bedeme i grad opasaju jakim zidom. Okružen zelenim brežuljcima, tajanstvenim kanjonima te cvjetnim pašnjacima, stari grad Buzet je smješten na vrhu brda, iznad vječno zelene rijeke Mirne, s koje se širi pogled na stotine malih kamenih gradića stoljećima povezanih sa starim Buzetom. Buzet se prvi put spominje 804. godine, no kontinuitet naselja pratimo od predpovijesti preko antike, srednjeg vijeka sve do danas. Ovim su područjem od 177. godine do 476. vladali Rimljani. Za vrijeme Rima nosio je ime Pinquentum. Na početku ranog srednjeg vijeka, nakon Rimljana, područje zauzimaju Langobardi, koji su od sredine 6. stoljeća vladali sjevernom Italijom. Zatim je uslijedila vlast Bizantinaca, pa su nakon seobe naroda doselili Hrvati i Slovenci. Premda najstariji nalazi starohrvatskih obilježja, pronađeni u sjeverne gradske zidine, datiraju iz 9. stoljeća, dolazak Hrvata na ovo područje dogodio se znatno ranije, na samom početku 7. stoljeća. Svjedočanstvo o tome je i pismo pape Grgura I. solinskom nadbiskupu Maksimu iz 600. godine, u kojem se spominju Slaveni u Istri. U 9. stoljeću kreće Franačko osvajanje, koje traje do 11. stoljeća, kada kraj potpada pod vlast karolinških markgrofova koji ga poklanjaju akvilejskom patrijarhu. Nakon vlasti akvilejskih patrijarha, Buzetom je nakon 1420. godine zavladala Venecija, a grad je od 1511. postao sjedište vojnog upravitelja Mletačke Istre, takozvanog Kapitana de Raspo. Jedna od znamenitosti je župna crkva Uznesenja Marina iz 18. stoljeća. To je kasnopaladijevska jednobrodna građevina s bočnim kapelama. Glavni oltar je mramorni, baldahinskog tipa, a kupola crkve je bogato oslikana biblijskim motivima. Na pjevalištu su smještene glasovite orgulje Gaetana Kalida iz 1787. godine. Vela Šterna jedan je od najljepših buzetskih spomenika, napravljene u 18. stoljeću na mjestu Starije Šterne. Ima natpis rašporskog kapetana Marka Antonija Trevizana. Od profane srednjovjekovne arhitekture ističe se palača Bigato. Danas je tu smješten zavičajni muzej Buzeštine, koji uz arheološki i povijesni odjel čuva bogatu etnografsku građu. Arheološka i povijesna zbirka nalaze se u ovoj obnovljenoj zgradi iz 1639. godine. Uz predmete iz predpovijesti u arheološkoj zbirci izložena je građa rimskog doba, a u povijesnoj se zbirci nalaze kopije srednjovjekovnih fresaka, odljevi natpisa pisanih glagoljicom te predmeti vezani uz doba i ličnosti narodnog preporoda u Istri. Mlečani su tijekom 16. stoljeća obnovili gradske zidine, a iz tog doba potiču i dvoja gradska vrata, Vela iz 1547. i Mala vrata iz 1592. Iznad malih vrata nalazi se i oružarnica, u kojoj je izloženo oružje koje se koristilo kroz povijest na ovim prostorima. Padom Mletačke republike 1797. godine Istra je došla pod vlast Austrije, koja je ostala na ovim prostorima sve do 1918. godine. Početak 19. stoljeća donosi novu izgradnju grada, sa danas poznatim klasicističkim kućama, palačom, crkvama, šetalištem i baroknim vrtovima. Svojom bogatom poviješću i povijesnim tragovima koji su nam ostavljeni u nasljeđe, stari grad Buzet sačuvao je svoju višestoljetnu povijesnu priču.
Šuma u okolici Buzeta domovina je zakopanog blaga, istarskog bijelog i crnog tartufa. To skriveno blago pronalazi se uz pomoć posebno dresiranih pasa. 1999. su Giancarlo Ziganti i njegova kujica Diana ubrali tartuf težak 1,31 kg koji je uvršten u Guinnessovu knjigu rekorda kao najveći dotad nađeni tartuf na svijetu.